Sanja Višnjica. A na prvi dan škole u Splitsko-dalmatinskoj županiji Lijepa naša. Iako se himna uglavnom intonira na školskim svečanostima, županija je dodatno uputila i preporuku. Ova tema već je podijelila političare, ali roditelji nemaju ništa protiv. Ja sam pustila himnu i nakon toga se obratila svim učenicima, zaželjela im kao dobrodošlicu za prvi dan škole. Ova splitska škola tek je jedna od mnogih koje su poslušale preporuku županije i mališanima i njihovim roditeljima pustila Lijepu našu. Pa ja se potpuno slažem. Živo u Republici Hrvatskoj, sasvim je u redu intonirati himnu. Pa meni se to sviđa, meni je to baš lijepo bilo. Preporuku županije i inicijativu Domovinskog pokreta oporba je već komentirala kao spinca problema u školstvu. Pa kome to smeta hrvatska himna u hrvatskoj državi? Ja uopće ne vidim što je tu sporno, o čemu bi to uopće trebali mi raspravljati. Nećemo mi analizirati tko je, tko nije, niti ćemo tražiti krivca. Naša intencija je bila zapravo da se ovim jednim simboličnim činom osvijesti ove naše najmlađe sugrađane i stanovnike Splitsko-dalmatinske županije kako treba voljeti domovinu. Međutim, takvu intenciju nisu imale druge županije, poput Međimurske na sjeveru, ali i mnogih HDZ-ovih na jugu. Treba li ovo biti lokalna ili odluka na nacionalnoj razini, resorni ministar odgovara. U principu to ostavljamo na volju samim školama, da li će to primijeniti za početak školske godine ili ne. I dok se danima prepucava oko intoniranja himne, dvije područne škole na splitskom području zatvaraju vrata, jer nema djece. A zaboravlja se i kako se početak odgodio i zato što mnoge škole po Dalmaciji nemaju klime. Uredi, atri škole, hodnici, nije klimatizirano. Kao ni ova sportska dvorana u kojoj su prvašići slušali himnu.